Hvala se Marija, poštovani slušatelji, srdečno vas pozdravljam na početku emisije Tole Lege uz i čitaj. Svjedoci vjere nova je knjiga Fragora Nazinovića, a knjigu ćemo danas predstaviti u ovoj emisiji u razgovoru s autorom. Fragorane, ne hvala nisu si Marija i dobrodošli u program našega radija. Navijek je i hvala vama na gostoprimstvu i lijep pozdrav svim slušateljima radio postaje Mir Međugorje. Dragorane, evo, na vrlo i slikovit način u ovoj novoj knjizi Svjedoci vjere opisujete blaženike i svece katoličke crkve. Što je bio poticaj za pisanje ove knjige? Pa svetost, evo, to je ono nešto što treba ljude stalno, ne, ne, ne bi rekao pominjati, nego podsat na svetost i nekako kroz ovu svjetovnu literaturu uvijek imamo neke likove koji su presvjetovni sad kad dođete na primjer u frizerski salon pa i kod, zbog, u, kod zubara tamo su uvijek nisu uvijek postoje zubari koji imaju i dobre knjige ali budu kao neke časopise ovako svjetovni uh -huh. tamo se stavljaju za uzore neki ljudi koji nisu uzori jednostavno isprazan život neki i zato mladi nekako pogotovo mladi zbog njih sam najviše pisao nemaju nekako blizinu svetaca a mi smo u visokom sjemeništu imali svaki put duhovno štivo, pogotovo subotom, pa i na svakim danom, gdje smo trebali izabrati nekog sveca i čitati malo o njemu. E, to je bio prvi moj kontakt i sa svetim Franjom, sa svetim Dominikom Savijom, i nekako lijepo sam se osjećao kad sam čitao svece. Čovjek je želio postati svet, i padre pio je čak i ono upozorava što više kaže da je na istoj razini čitanje životopisa svetaca kao i molitva. On sam se nekad žali i kaže nemam puno i dovoljno vremena da čitam o svecima. Ali mnogo je obraćenja i početka novog života upravo zbog toga što su ljudi čitali živote drugih svetaca. Edith Stein se obratila čitajući Tereziju Avilsku, Svet Ignacije, Loyola, Gonzaga, onda mnoštvo, mnoštvo svjetaca koji su zapravo čitajući životopise drugih svjetaca zaželjeli biti sveti. Pa evo, to je neka samo knjiga koja potiče mlade da krenu putem svetosti, evo, svi nas koji čitamo. Knjiga nije pisana kao klasičan životopis svetaca i blaženika, nego ste evo kroz stotinu priča na živopisan način opisali e, karaktere, ali i sve ono što su u svom životu e, doživjeli sveci i blaženici, dakle njihova dobra, ali i loša dijela, pokazujući zapravo da svatko može biti svet. Pa zapravo upravo to je i poruka, svetost je nešto svakodnevno, majka Tereza, a i Franjo je to ranije rekao, pa i domnik Savio to rekao, želim činiti male stvari, a ispunjene s puno ljubavlju. I upravo je to svetost. E, zapravo, kad se proglašava nekoga svecem, onda postoje dvije strane te medalje. Prva je, kad ti umreš, treba se na tvome grobu dogoditi neko čudo. Mm -hmm. Sad si ti pokopan i došao neko molit na tvojoj grobi, dogodilo se čudo ja uvijek kažem to je dio koji se tebe ne tiče ti si već tada mrtav ti si u nebu to je nešto što se ostavlja sudbi ili prosudbi crkve a ono što ti možeš učiniti gdje ti možeš postići svetost je živjeti kreposno evo to se traži od jednog sveca da živi kreposno a sve da bude ponizan nema sveca bez poniznosti znači poniznost a onda jedan krepostan život i što su rekli za majku Terezu, to je Ante Gabrić, otac, rekao, ona kao svetica nije bila lišna problema, nego naprotiv, imala je puno problema. Onda on kaže, sveci se suočavaju s problemima, ali im Bog daje način kako da ih riješe. A opet i poniznost, evo samo samom padre pio, on je 15 godina bio, zabranjeno mi bilo da misi s narodom. Mm -hmm. I to je trebalo izdržati. I on je to izdržao jer je bio ponizan, ostoje u crkvi i crkva ga je nagradila evo, i blaženim i svijet, svijet mi je postao. Evo da. to je znači, pišući ovo što sam ja otkrio, da su sveci ljudi koji su se trudili biti kreposni, a prije svega su svi bili ponizni. Evo to im je zajednička crta svih njih, ovih sto koji su u knjizi, da su bili ponizni. Da. Osim m, s velikim i svima poznatim svecima, upoznajte nas i sa manjim svecima, manje poznatima. Kako ste birali svece, zapravo kako ste birali o kome ćete pisati? Pa nekako sami su mi dolazili predoći ili u misao. Neka bi čuo o nekome pa bi jednostavno rekao danas ću njega opisati. Evo, dodao sam što smo i na početku misije rekli, prije misije ovoga blaženoga, Karla Kutisa. Uh -huh. Nisam ni znao da postoji. Da. Dok evo nije proglašeno vas izublaženim i mnogo se o njemu govorilo, evo kao uzor mladima, svakodnevna euharistija, ostajanje i nakon mise u presvetom otavskom sakramentu. Znači, evo, mene je samo ko svećenika motivirao u nekim stvarima, pa sam ga onda jednostavno stavio u knjizu, knjigu da bude i putokaz drugima, pogotovo mladima danas. Uh, u razgovoru s Frapericom, on kaže da mi često kad pričamo o svecima, tražimo svece u prošlosti, pa se neka doimaju daleko od nas, kao Katarina Sijenska, Bernardin Sijenski, ne znam ni ja. Nekako su daleko od nas, onda ljudi nekako nemaju percepciju ili pogled da se svetost može živjeti danas. E zato on kaže, i to nije, to nije loše, da mi danas stavljamo uzore moderne svece, Majka Tereza, Ivan Pavao II, koliko su njega danas samo dotakli, dok je bio Banja Luci, dok je dolazio u Zagreb. Znači, to su sveci koji su danas živjeli, jučer. Da. Evo je Blaženi Karlo Kutic, znači i danas postoje sveci. Oni nisu manje sveci. I danas je nekako svetost realna. A mi kad čitamo životopise starih svetaca, pod navodnicima starih, oni su kao kupertinski, lebdjeli, letjeli. I nekako se to čovjeku danas čini i to su neki supermeni bili a svi znamo da ivan pavao ii nije letio Da. je avionom obišao je 110 deset putovanja ti napravio ali nije letio mimo aviona evo to je nekako i majka tereza ona sa, čak smo otkrili da ona dugi niz godina 20, dva desetljeća bila u suhoći nije vidjela smisla u nekim stvarima ali je činila zbog isusa ali joj je bog dao kako ona kaže tamnu noć evo znači to su ipak sveci ljudi koji su bili u borbi, velikoj borbi sa svojim životom, a na kraju su opet izdržali i došli do cilja. Pored blaženika i svetaca o kojima pišete u ovoj knjizi, donosite i životopise svojih suvremenika, to je ono o čemu smo malo prije govorili, koji nam također mogu biti uzor, odnosno svećenika koji su ostavili neizbrisiv trag u vašem životu po najprim. To je Frante Kutliša njega smo da. ubacili, zato evo, ja sam želio da Frante ostane nekako, barem u ovoj knjizi zabilježen jedan svet svećenik, frater koji je vode kroz ovo kratko vrijeme među govor ispovjeduo, dijelio sakramente, služio svetu misu, često ga mogli vidjeti u šetnji, kako ide do sloga. I baš kad sam mene isto ispovjeduo, bio mi ispovjednik i kad sam dolazio u njegovu sobu da, da se ispovjedim, onda na njegovu stolu je bila knjiga od Roberta Saraha, kardinala Gvinejca, Snaga tišine. Pa nekako sam to uvrstio, da je Ante ovdje, evo Frante, u Međugorju pronalazio tišinu i gospin glas. Evo, jedan divan svećenik, pa sam dodao frajozu Vasilja, meštra koji mi je bio na ucijatu, jedna se dvorana u, na filozofskom fakultetu u Mostaru zove po njemu, je bio profesor. E, meni je bio meštar, ja ga pamtim kroz tu pola godine, nije spavao, a šta bi radio na on bi za studente pisao skripte. Jednostavno nije bilo knjiga na tom području, jednostavno knjige su bile skupe, onda bi on to ne bi spavao i na bi on skratio, pravio skripte. <laughs> Profesor je bio, ali je pravio skripte da učenici, odnosno studenti mogu lakše doći do, nekih uvida u neko znanje evo divan jedan svećenik frajoza bio ja ga uvijek pamtim po osmijehu i jednostavnom oblačenju uvijek da. je nosio neku bijelu majicu i na njoj je bio vidljiv tau onaj oko vrata koji je nosio drveni pa sam dodao Fraslavka Barbarića da. evo on koji je jednostavno simbol Međugorja Karla Kareta jednog talijana koji je napustio taj svijet grada i otišao u pustinju, Saharu prastojan Zrno Evo isto misionar koji je nakon što je bolio od raka povučen iz Konga i došao u Zagreb gdje je bio s nama bogoslovima u to vrijeme liječio se, umro je ali s njim su doživjeli jako lijepe trenutke života. Pravi Eko Ćurić bosanski franjevac koji je ubijen u Ruandi i kad je ubijen onda je papa, ima papa drugi tada na balkonu upravo pred trgom pred ljudima na trgu Svetog Petra je pavla rekao o smrti njegovoj evo to sti ti svećenici koji su nekako na kraju krajeva to su većinom fratri misionari koji su evo obilježili nekako je moje to odrastanje, ali evo nekako i živote svih koji smo ih poznavali. Mnogi su sveci se utjecali zagovoru Blažene Djevice Marije. jer i nama danas to poruka da na tom uh, putu svetosti, zapravo to svi možemo postići, jer svojim životom uh, utjecati se zagovoru Blažene Djevice Marije u ovim neizvjesnim a, vremenima u kojima živimo. Pa najviše je kad sam nakon malo o njima pisao i čito Marijanski svetaca. Imate, na primjer, Margareta Lekok, ona je to su izdobivali objave. Ona je rekla, znači, klanjanje srcu Isusovu. Mm -hmm. Onda imate svece koji su ponovo vratili štovanje svetog trojstva, duha svetoga. Ali to su opet neke pojedinačne objave gdje su sveci dobili misiju da budu glasnici te objave. Uh, Katarina Labruo gdje je me, čude, čude, čudešta, med, i tako dalje. Ali svi oni nekako u dubini imaju kontakt ili docaj s Marijom. Znači nema sveca koji nije bio marijološki obojen, marijanski. Nema mm -hmm. ga jednostavno. Ima ga svake s Marijom, samo pitanje u kojem obsegu. Ali većina evo, svetaca su ipak e, jako blizu Mariji. Evo, onda je vrlo jedna jasna poruka, ne može se biti svet bez Marije. Naravno, svetost je ljubav prema Isusu, ali po Mariji. Evo, najviše možda primjer je i sveti Judevit, o Fotonac, pa na primjer sveti Franjo Asiški. Mi često to zaboravimo koliko je Franjo ljubio gospu. Fragorane, koji je vama osobno najdraži svetac? Najdraži mi je svetac, sigurno imam Pavao drugi, da. ali nekako opet svjetac koji me nekako najviše uz njega očarava uz još padre pija zapravo volim većinu svjetaca i skoro sve svjece ali nešto mi opet pozivam među njima isto Maksimilijan Marija Kolbe uh -huh. evo ne bi ništa o njemu čitao samo bi rekao e, kako je njegov život zapravo jedno darivanje i kako je on u Auschwitzu u jednom bunkeru gladi ali prije toga dao u zamjenu svoj život za jednog čovjeka i opet odlazi u taj bunker gladi, e, on i njih devetero, gdje se izgladnjuju i on i tada zapravo pjeva marijanske pjesme i moli i potiče tu svoju braću koja su tu u tom bunkeru da um, nikad ne izgube to ljudsko dostojanstvo, da se ne predaju očaju tjeskobi a kad bi, kad bi ulazili vojnici i gledali njih kako pjevaju i mole, oni su mislili da su poludili jednostavno. U takvom jednom logoru i to u najstravnijem mjestu tog logora, taj bunker gladi, to je čak bilo toliko okrutno više nego ne plinske komore. Jer u plinskim komorama ti umri još u roku dvije minute i ranije. A bunker gladi jednostavno mjesecima se umiralo. Ali oni su već bili izmoreni gladi prije nego su sušli u taj bunker. Ali on jednostavno se nije dao pokolebati i čak na kraju kad je postao kost i koža, on vojniku pruža svoju desnu ruku da mu obrizga inekciju fenola da ga usmrti. I sad neka slika, mi danas često žalimo kako ovaj svijet je depresivan, očajan, ali Auschwitz je bio još više depresivan i očajan i tjeskoban. To je bio koncentracijski logor. I sad jedan Maksimilijan Kolbe, jednom koncentracijskom logoru u njegovom najmračnijem dijelu kao što je bunker gladi, zapravo i tu pokazuje da se može živjeti kršćanski do kraja. I da opet nije teško. A mi koji smo puno slobodniji u ovome svijetu, koliko god on imao svoji napasti i svojih težina, ipak je slobodan. I onda možemo još više biti sretniji i pronaći smisao u ovakvom svijetu nego što ga je mogao, ali ga je pronašao Maksimilijan Kolbe u samom Auschwitzu knjigu ste pisali u prvom licu, kao da nam sveci sami propovjedaju svoj život. Ma danas dosta tih knjiga o svecima gdje se donose samo podaci, da. a ne živi se od tih podataka, niti oni mogu nekako dotaknuti. Nije meni sveti Augustin poseban zato što je živio u trećem, četvrtom stoljeću, nego što, nešto specifično što dolazi iz njegovog života, njegov taj neki prizvuk. A evo onda nekako sam shvatio da će ljudi lakše to očitati ako ti sami sveci budu pričali. Da. Kao da oni govore. Da. Pa jednostavno, evo, kao da uđeš u njihovu kožu. Naravno da nisam ja sveta Klara Asiška, nisam ja svjeti Franja, ali bio sam u Asiji, pa se mogu nekako i uživiti kako je Franja hodila onim poljima i kako je Klara napustila taj iz grad. i otišla doli u tu porcijunkulu i rekla Franji da joj održe kosu, da želi ona tim putem. Evo ja bih nekako preporučio ljudima vidim ja da je nekako modi kao ićemo mi na putovanje, Dubaj, Abu Dhabi i ne znam, nije ljudi nabrajaju brajaju neke mjesta, nema šta vidi tamo nego pijesak A meni se nekako najviše sviđa putovanje na grobove svetaca Da. Evo to nekako mi krišćani ne zaboravljamo. A nisu naša odredišta turistička mjesta nego grobovi svetaca. Znači, kršćani od pamti vijeka, kroz sva stoljeća, kroz 2000 godina, ali pa do kraja čak ovoga stoljeća, zapravo putuju na grobove svetaca, putuju u svetom Jakovu, putuju u svetu zemlju, putuju u Fatimu Lurt, gospina mjesta Međugorje. E to je naše putovanje. Nije naše putovanje kao kršćana, putovanje da vidim Barcelon. Lijepo je to sve vidjeti, ne kažem ja. Ali na grobovima svetaca čovjek doživi velike milosti. I zato su nekako ta odredišta posebna i za obitelji kad bi putovali, ali i za pojedinci. Toplo preporučujemo evo, novu knjigu Svjedoci vjere. Danas ćemo imati dvije knjige na dar, pa nas slušatelji mogu zvati, odnosno mogu nam pisati na naš mail wwwradio srednja crtica miret ili nam poštovani slušatelji možete pisati dakle, vaše ime, prezime, adresu, porukom na mobitel 063455655. Dakle, imamo danas dvije knjige za vas. Fragorane, hvala lijepa evo, za gostovanje u našem programu i za knjige koje darujete slušateljima. Ja sam još na kraju rekao da bi zahvalio svima koji su sudjelali u knjizi. Lektoric Zubac, koja mi uvijek lijepo lektorira knjigu. Onda grafičku obradu Danije, Danije Leko i evo ilustracije, da i to još samo kažemo, uh -huh. Veronika Ćosić, to mi je rodica, ali ona je napravila 50 crteža da knjiga ne bude opet ni monotona, nego da budu sadržaj teksta popraćeni slikama. Evo njima hvala koji su sudjelo. U emisiji Tole lege danas smo poštovani slušatelji predstavili novu knjigu Fragorana Azinovića Svjedoci vjere oblaženicima i svecima katoličke crkve. Pozdravljaju vas tonski realizator Anton Vasilj i urednica emisije vedrana vidović